Šta da vam kažem? Šta bi vam rekao, a da vas ne učinim tužnim, sjetnim, u srcu slomljenim i na mladost bolnim? Ja nemam ništa da vam dam, osim ovog pisanja i lijepe riječi, osim lijepe riječi, lijepog sjećanja iz srca svoga. Volim što još uvijek se sjetimo lijepih dana. Volim što još uvijek imamo istu sjetu. Volim što sa jednim svojim tekstom podsjetim sve nas na neke ljepše dane, na iskrene osmijehe i na lijepe izlaske. Volim da i nakon toliko godina moje pisanje nas ipak vrati u skupinu, u družinu, u svijet koji danas više možda i ne postoji. A samo da znate kako bi ja voleo da sve vas vidim, da vas zagrlim, pa da se sa osmijehom i suzama izgrlimo sada već u godinama, pa da sjednemo i razvučemo iskrene osmijehe i da prepričavamo naše ludorije, naše živote, naše početke, naše simpatije. To bi voleo. Voleo bi da istim onim ulicama idemo, da govorimo džes buraz, čao djevojko, imaš cigar ili haj plat cugu, ili da idemo pješke na Šihitluke, na Suturliju ili na Inclov bazen. To bi voleo. Nemate pojma koliko mi srce puno. Srce mi puno jer mi u zadnja 2 dana puno ljudi se javilo, a onda je svako poslao ili sliku, ili sjetu, ime ili priču. A ja sam samo gledao slike i u svojoj glavi sve to vezao u lijepe stihove, pretvarao u priče i sjete, dok mi srce se cijepa na sitne komadiće, a ponekad i suza kapne. Ne radi tuge, ne radi samoće, ne radi bola, već radi sreće i onoga šta smo imali. A ništa imali nismo, ali imali smo sve. Imali smo ono što danas kupiti ne možemo. Imali smo ono što danas ne možemo naći. Imali smo ono što danas u dubini duše tražimo. I evo, danas smo odrasli ljudi, oženjeni, udati. Imamo djecu i unučad. Imamo bogatstva, imamo i kuće, auta i bazene. Ali nemamo našu ispisanu prošlost. Da pokažemo našoj djeci, unucima i prijateljima kako smo i mi znali se smijati, biti lijepi, u vrbas skakati na glavu, gurati dajak ili se sa rajom družiti. Ali ja ću se potruditi da se za svakoga od vas i nas ispišem lijepu riječ. Za žive, a i za mrtve, za bolesne, a i za zdrave. Ja to mogu, ja to hoću, ja to želim. Ja to dugujem svima vama, dobrim ljudima. I zato hvala vam za vaše druženje, za vaše osmijehe, za vaše gostoprinstvo, za vaše slike i sjećanja. Hvala vam i za vaše komentare, za vaše lijepe riječi i za sve ove godine. Hvala vam za sve. Posvećeno za sve prijatelje, poznanike i drugove. Za sve jarane, žive, a i one premenule. Za mladost, za iskrenost i za lijepe osmijehe. Pozdrav, Banja Luko.